ležala je godinama u baštini sjećanja balada o lijepoj Anki Šurkovića i nesretnom Mehmet Begu Ljubovića. Dva najdraža Begu cvijeta, jedan majka, drugi Hanka, ljubomora zavadila. Nevjernicom otvorena, nerotkinjom otjerana. Poslije dugih 9 ljeta, čekajući svoge vlada, sina rodi od naramka lijepa Hanka. Mehmet Bega, ljubavi
Božića majku i nevjestu Šurkovića Hanku i nevjestu Došli smo do samog kraja emisije. Do sljedeće emisije puno pozdrava.